на селу. Uživajte u ovome videu. Idem da nahranim kravu. Fuj, kako ovdje smrdi, bježi! Ljudi, moja žena sam cijeli dan kopao kumpire. Ljudi, ovo je kuća od moje majke. Čuvajte svoju majku dok je živa. Davno loša sam vatru, idemo da pečemo kumpire. Ljudi, tiše, evo ovih kokši od moje majke, sad ću onda ufatim.